ukoliko gradska skupština donese odluku da te zaštićene patentirane stupiće koje sam naslijedio promijenimo i odredimo da to budu, da se to skine i da možemo naručiti druge, ja ću to provesti, ima nikog razloga. Ja sam to naslijedio, to se tako fura i to je točno što je rekao kolega Čović. Ali ako dogovorimo se da ti stupići treba izgledati drugačije i da idemo u konkurenciju tržišne utakmice da ponudimo nižu cijenu, ja niko sretniji od mene. Provedemo to proceduralno, bit će dobro. Što se tiče, bio bi sretan da nemamo ni pauka, da nemamo ni kazni, da nemamo ni stupića, manje bi imali troškove. Ja bi najrađe prodao pauku, da je prodao, da stupiće uopće nigdje ne stavljaju. Predstavnici vijeća gradski četiri mjesni odbora pišu gdje trebaju stupići, rješenje se piše kod kolege Jelevića i oni se postavljaju. To je ogroman trošak za građane ovoga grada. Ali to nije moj hir, ni moj kolega, ni kolega u Golniku, nego želja ljudi na terenu. Ne poštivaju ljudi odluku. Mnogo stup je za pješake, a ne za automobile. A ako ne stavite stupić, automobil je na mnogo stup. Ali vratimo se ovoj temi uvaženog zastupnika Babića.